Planiranim građevinskim radovima u Banovićima pogoduju vremenske prilike, te je nastavljena implementacija zacrtanog plana u ovoj oblasti. Naime, asfaltirana je dionica puta u ulici Ljiljana u ovom gradu, odnosno njen desni krak. Za projekat su osigurana sredstva u iznosu nešto većem od 40.000 konvertibilnih maraka. Evo, kao što smo najavili, nakon što smo završili 7 projekata sa vladom Tuzlanskog kantona, odnosno sa direkcijom regionalnih cesta, općina Banović nastavlja sa izgradnjom putne infrastrukture u Banovićima, na području općine Banovići. Ovo je jedan od 2 projekta koji realiziramo zajedno sa vladom federacije. Učešće općine Banović je oko 30%. Dužina ove dionice je 210 metara. U narednom periodu najavljen je i početak radova na izgradnji parking prostora u ulici 10. septembra, kojim će se obezbijediti dodatna 24 nova parking mjesta u gradskom području. Radimo proširenje parkinga, posle toga idemo sa rekonstrukcijom lokalnih makadamskih cesta na području naših mjesnih zajednica. Ove godine nekih 15 dionica planirano da u ovoj građevinskoj sezoni završimo. Ova 2 projekta realizuje općina Banović u saradnji sa vladom Federacije Bosne i Hercegovine.